Obzirom na zaključeno natjecanje nitko ne ispada, a broj klubova za iduću sezonu povećat će se za dva kluba iz nižeg ranga. Odbojkašice Dubrovnika igrale su prvu ligu, ligu za prvaka, a u trenutnom poretku bile su na trećem mjestu. Mladost je kao prva proglašena prvakom, dok je drugoplasirani Dinamo uz Dubrovnik osigurao plasman u veći rang. A s obzirom da već znamo da Mladost ne može ući u viši rang s obzirom da ima već prvu ekipu, mi smo s tim trećim mjestom izborili sljedeću godinu Superligu. I evo, mi smo stvarno svi sretni i zadovoljni s tim što su oni odlučili. Dubrovnik je uoči početka sezone za cilj imao ostanak u prvoj ligi, međutim, obzirom na potvrđeni ulazak u najjači rang, uspjeh je još veći jer je ekipa sastavljena od niza mlađih igračica. Ove godine je ekipa opet sastavljena od samo juniorki, dvije cure koje su nam došle su znači isto juniorke i imamo par seniorki i evo tako igramo već godinama i ove godine stvarno nismo ni znali što nas očekiva s obzirom da smo tek ušli u ovu ligu, ali kroz sezonu rezultati koji su nam pokazivali da idemo, da smo na pravom putu. Odbojkašice Dubrovnika posljednji put u Superligi igrale su u sezoni 2015-2016, a osim odličnih igara svih igračica, posebno treba istaknuti i kvalitetan stručni stožer. Priključio nam se kondicioni trener Tomislav Jurišić, Marina Radić je tu sa mnom, tako da mislim da je ovo uspjeh cijelog kluba. Ja bih se stvarno ovom prilikom zahvalila curama na predanom radu i znam da je nije lako uskladiti obaveze kako poslovne, školske sa treninzima, ali evo stvarno svaka čast njima i one zaslužuju najveću pohvalu svemu ovome. Ali evo i stvarno i upravi koja nam je omogućila znači ovakav rad kroz cijelu sezonu također mora biti pohvaljena. Obzirom na trenutnu situaciju, i dalje je neizvjestan početak Superlige.